S obzirom da je jedna odredba ovog članka izazvala toliko bure i očito se počela i politizirati da ne bi izazvala nešto što i u samom startu promišljanja tog jednog stavka članka, mi ćemo naravno taj stavak članka maknuti iz prijedloga izmjena i dopuna Zakona o odgoju i obrazovanju, a ja sam pozvao i čelnike sindikata u petak na sastanak, ali već sad vam mogu reći da taj stavak o nekim novčanim kaznama za one koji se ne pridržavaju, i to hoću sada naglasiti, primjene pravilnika koje postoje. Dakle, u pravilnicima je propisano što i kako oni kojih se to tiče trebaju i na koji način postupati djelovati. Prije tome, nigdje ni u jednom pravilniku ne stoji da bi se nekakva primjena ovog članka, ovog stavka, ne članka, stavka jednog članka, mogla koristiti zbog pritiska na ocjenjivanje. Dakle, ocjenjivanje je i do sada i u ovom slučaju bi bilo i ostalo autonomno pravo svakog